ljudi moji, evo mene na putu od one akademije gdje predajem svoj onaj predmet online marketing i e-commerce, i sada sam na putu kući i mislio sam kratko pričati o temi posao u Njemačkoj. I ja imam dosta kontakta sa ljudima koji dolaze u Njemačku, koji ovdje hoće novi život pokrenuti. Ja sam u par onih prvim mojim videoklipovima što sam uploadovao prije godinu dana isto već pričao koji su najbitniji faktori da ti ovdje imaš dobar život u Njemačkoj, da se snađeš. I najveći faktor je da znaš njemački jezik. Trebaš znati u mojim očima njemački jezik ako hoćeš imati jedan dobar, sretan život u Njemačkoj. Pogotovo sretan. Ti možeš život imati u Njemačkoj bez njemačkog jezika, ikako. Ali to je druga kvaliteta života nego ako znaš pričati njemački. Jer ako se znaš snaći, izaći u restoran, naručiti nešto, otići u prodavnicu, kupiti malo small talk sa ljudima napred, odmah je drugčija kvaliteta tvoga života, to ti mogu garantirati. I ako ti baš sa nula dođeš u Njemačku, bit će teško, ali nije nemoguće, to isto možeš. I zato ti hoću u ovom videoklipu dva puta pokazati dvije mogućnosti sa kojima ti možeš krenuti u Njemačku jedan novi život. Prva mogućnost je da se ti pripremiš 100%, znači već u tvojoj zemlji potražiš preko interneta poslodavca, pošalješ poslodavcu životopis, onda sa poslodavcom postupiš kontakt, on sa tobom telefonira preko telefona ili Skype-a i kaže super stvar, ja hoću te zaposliti kod moje firme i evo ti ugovor. Ti odeš na ambasadi, ako si sada u Bosni i Hercegovini ili Srbiji, odeš na ambasadi, pokažeš ugovor, Arbeitserlaubnist, ako se zove dozvola ta za radit, će oni producirati i onda ti možeš doći iz Bosne i Hercegovine ili Srbije u Njemačku. Ili ako si u Hrvatskoj, onda postupiš kontakt, isti taj proces, samo onda možeš direktno doći u Njemačku i raditi. Znači, to je ta prva mogućnost, pripremiti se super, znati njemački jezik, životopis formulirati perfekt, poslati poslodavcu, postupiti kontakt i početi onda polako u Njemačku. To je prva mogućnost. Druga mogućnost je ne priprema, nego mudrost. Znači, ako si ti mudar, ti možeš sjesti sada u auto, ako imaš malo para, ili u avion, kupiti tiket aviona, nema veze jesi li iz Bosne i Hercegovine ili Srbije, dođeš malo u Njemačku, ostaneš 2 mjeseca negdje, možda kod nekog prijatelja, obitelji, neki mali apartman financiraš, ne znam ti šta. Dođeš vamo i kad si vamo u tim 2 mjesecima, tražiš direktno poslodavca ovdje u Njemačkoj. Preko ljudi, odeš u kafanu, odeš u neku udrugu hrvatsku, kontakt postupiš sa ljudima, kažeš im da si tek došao u Njemačku, treba ti još neki posao i tako dalje. Ljudi, vidit ćeš, ljudi će ti pomoći. I onda ti imaš 2 mjeseca, 3 mjeseca vremena, ovdje direktno naći jednog poslodavca i u tim 2-3 mjeseca možeš ti učiti njemački, postupiti kontakt sa ljudima njemačkim, sa Njemcima i tako onda mrežu jednu napraviti koja ti je korisna za kasnije. Znači, ako si ti muda, sutra krene, dođi vamo, nemoj misliti puno i to je jedna mogućnost. Ja je ne bi preporučio, ali ako si ti stvarno muda, možeš doći vamo. Zašto ne? I onda, kada si tu, možeš sa ljudima postupiti kontakt, kažem ti, i onda naći poslodavca. I onda ovdje, kad si ovdje, možeš ugovor jedan potpisati. Onda opet se vratiš u Bosnu i Hercegovini ili Srbiju. Tamo, direktno, odeš na ambasadi, to se sve sredi i onda možeš krenuti za poslu. Ako si Hrvat, onda možeš doći isto sutra vamo u Njemačku, hodati od firme do firme, predstaviti se, dati životopis, s ljudima postupiti kontakt, otići u neke udruge naše i tako onda povećati šancu da nađeš jedan posao za lide.
Ali, izvinite, cijeli dan sam već pričao, imao sam, kažem ti, onaj, na fakultetu, tamo predmeti, mislim, 3 sata sam pričao, direktno, i onda još sa studentima sat i pol otprilike, i tu onda, umori, pričanje umori, ali hoću ja pomoći, hoću tebi dati malo nešto na ruke, da ti možeš svoj život poboljšati. I eto, to su u mojim očima 2 mogućnosti da ti pokreneš jedan život u Njemačkoj. Sa pripremom i da se strpljiv, ili ako nisi strpljiv, mudrost, dođi vamo, kreni, pričaj s ljudima i onda će se nešto će se stalno iskrsnuti. Da i neki potencijal i neka mogućnost da počneš raditi. To je to, dragi moji ljudi, idem ja još malo voziti ovdje i onda se mi, ja mislim, čujemo uskoro. Daj like ovom videu ako ti je se svidio i onda želim ti lijep dan, puno energije i ćao!